Predstavnici županijske organizacije HDZ-a već tradicionalno odali su počast žrtvama totalitarnih režima. Nakon svete mise u crkvi Gospe Brze pomoći položeni su vijenci upaljene svijeće kod središnjega križa na gradskom groblju te kod spomen obilježja hrvatskim domobranima. Hrvatska demokratska zajednica danas diljem naše zemlje obilježava Europski dan sjećanja na žrtve totalitarnih i autoritarnih režima. Tako evo mi u našoj županiji na ovaj jedan, da kažem, prigodan dostojanstven način molitvom na svetoj misi u crkvi, polaganjem vijenaca, paljenjem svijeća kod središnjeg križa i ovdje kod spomenika hrvatskim domobranima želimo posjetiti javnosti, ukazati na žrtve tih režima koji se dogodili u prošlom stoljeću. Na Europski dan sjećanja svih žrtava totalitarnih režima iz prošlog stoljeća, dakle, došli smo ovdje se pokloniti i nastaviti i to sjećanje, tu tradiciju na sve žrtve totalitarnih režima, dakle, kako fašističkih, nacističkih, tako i komunističkih. Na taj način žele ukazati na masovne povrede ljudskih prava i dostojanstva tijekom tog razdoblja. Posebno želimo, da kažem, pripomenuti i ukazati na to da je i ovaj komunistički režim u kojima smo živjeli do 90. godina činio masovne povrede ljudskih prava i trebamo usuditi te sve nepristrano, naravno, te sve žrtve toga režima, naravno i sve žrtve nacionalsocijalističkog fašističkog režima koji su evo kroz povijest možda i ovdje, da kažem, nekako drugačije valorizirani. Dok se svi zločini ne osude jednako, dodaje, ne može se stvoriti moderno demokratsko društvo. To još uvijek stoji pred nama, pred našim društvom, da se odnosimo jednako sa istim pijetetom prema svim žrtvama i naravno osudimo sve zločine i sve zločince koji su to činili. Jer posljedice totalitarizma, smatraju, još se osjete u našem društvu. Svjedoci smo da i dan danas, dakle, postoje tragovi ponašanja totalitarnih režima u našem društvu. Naša zadaća je, dakle, da to sjećanje zapravo ne smijemo izgubiti, moramo ga gajiti i podsjećati se svake godine i moramo se boriti kako bi takva ponašanja, neželjena ponašanja, zapravo ošla u zaborav i otišla u povijest. I pružiti jednako dostojanstvo svim žrtvama, kao i jednaka prava na život i slobodu njihovim obiteljima.